Pa jedno od ovog važnijeg, mislim da je važnije ovo prvo pitanje. Tu nema puno, znanstvenici su davno rekli na tu temu kakve su perspektive. Ja ću danas evo spomenuti jednu knjigu i glavnoj državnoj odvjetnici koja je jedna od sukrivaca sa svojim stilom vladanja. Reći je to u obraćanju. Imate jednu izvrsnu knjigu koju preporučam da pročita cjelokupna javnost, zove se Zašto nacije propadaju. I u njoj je prezentiran jedan pregled povijesnog razvoja nacija i država, gdje se vidi i gdje je dokazana zapravo suštinska razlika između uspješnih država i onih koje propadaju zbog različitih povijesnih, društveno-povijesnih okolnosti. I tu kao eklatantan primjer upravo možete uzeti recimo države bivšeg Varšavskog pakta, istočnog bloka, možete uzeti primjer eto bivše Jugoslavije o kojoj možemo mjerodavno pričati, ali možete na tom primjeru i vidjeti razliku između Sjedinjenih Američkih Država, gdje možda najbolje evo da pričamo o ovoj vrućoj temi kojoj smo okruženi. Vi danas u Sjedinjenim Američkim Državama imate javnog državnog odvjetnika koji pretresaju dom, dakle kuću Bidena ili Trumpa. Zašto govorim Bidena i Trumpa? Jedan pripada republikancima, jedan demokratima. Nema veze. Govorimo o predsjednicima SAD-a, znači najmoćnijim ljudima u svijetu. To nije važno. To javnog državnog odvjetnika u zemljama koje su uspješne ne zanima. Državno odvjetništvo je u naprednim zemljama u funkciji tih zemalja, građana tih zemalja. Ime i prezime, stranačka pripadnost, funkcija je apsolutno nebitna, čak da pače ne ide u prilog najviše rangiranima, jer upravo na primjeru njih te institucije moraju pokazati, dokazati da im je skrb o državi i o građanima najvažnija i da nema nedodirljivih. Kod nas, zar trebam reći, krenite evo od teme bilo koje od ovih o kojima govorimo, krenite od lokalnih afera gdje određeni župani su počinili evidentne prekršaje, cijela država zna, ništa se ne događa. Krenite ovim aferama evo gdje nitko premijera ne nazove i ne pozove na razgovor, a kamoli da podnese prijavu i da ga podvrgne istražnim radnjama na temelju SMS afera iz kojih je i najneobrazovanijima u društvu jasno tko je glavni, tko je sve postavio, tko je sustav ustrojio i ništa se ne događa. Na kraju krajeva uvijek ostaje ona tema ratnih zločina, znači naše državno odvjetništvo i dalje ne zna tko su bili generalštab, JNA, ne zna tko je poslao one silne tenkove kad Beograđani bacaju, većina ih ne baca, ali ekstremni Beograđani bacaju cvijeće pred tenkove, ne znaju tko je poslao avione u Hrvatsku. 30 godina prošlo. To je razlika između jedne Švicarske, jedne Amerike, jedne Kanade, Norveške i zemalja poput Hrvatske, Meksika, Kolumbije i mogao bih tako nabrajati u nedogled. A drugo pitanje vam je bilo? Sablasna je i tu vidite koliko je sablasan je podatak da ne samo gospođa Šipek se nije pojavila na takvom jednom tijelu, nego mi na zahtjev oporbe praktično raspravljamo o izvješću glavnog državnog odvjetnika, Vrhovnog suda, ne, predsjednika Vrhovnog suda, nešto što je nužno, što je po defaultu da mora ići za prethodnu godinu. Mi moramo znači, dakle, vršiti pritisak da bi dobili nešto što je normalno, dakle, da nas kao najviše tijelo u državi, kao zakonodavno tijelo ove države, da nas glavna državna odvjetnica ili predsjednik Vrhovnog suda izvijeste o tome što su radili, koji su rezultati njihovog rada. To vam govori koliko je zapravo Republika Hrvatska svedena na jednu državu gdje su institucije, ključne institucije te države koje bi trebale raditi za dobrobit svih nas, zapravo stavljene isključivo u interes vladajućih, koliko zapravo se oni sami
boje, ili ajde da slikovito, da budem jasniji malo, sjetite se situacije gdje se Andrej Plenković pojavljuje sa glavnim državnim odvjetnikom, tada gospodinom Cvitanom, na tiskovnoj konferenciji. Zamislite situaciju gdje predsjednik vlade kaže da on zove glavnu državnu odvjetnicu i nešto na telefon joj poručuje, gdje praktično znači Andrej Plenković nadređen glavnoj državnoj odvjetnici. To vam govori zapravo da mi sa demokracijom nemamo puno veze, da je ovo kod nas izrežirana, iskonstruirana demokracija, a zapravo da je stil vladanja i mentalni sklop upravljanja državom, institucijama države ostao isti kao kad smo živjeli u komunističkoj Jugoslaviji.